Spomen u Karmelu blagdan u crkvi tek u kolovozu, 9. kolovoza. Evo, želimo se i večeras u posljednjem danu devetnice podružiti s njom, Edith Stein ili redovničkim imenom Terezija Benedikta od Križa. Ona je rođena u židovskoj obitelji 9 godina prije kraja 19. stoljeća i kroz studij filozofije strastveno je tražila istinu koju je pronašla upravo uz pomoć svete Terezije Avilske, čitajući njezin životopis, kojega kad je pročitala uskliknila je: ovo je istina, pronašla sam istinu. I zanesena otkrićem Krista i ljepotom kršćanskog identiteta, kao prva doktorica filozofije u Njemačkoj, putuje tom zemljom nastojeći oko kršćanskog odgoja, osobito žena. Kasnije provodi u djelo ono što je osjetila već u samom trenutku obraćenja, da Bogu treba pripadati potpuno kroz zavjete Bogu posvećene osobe, i stupa u Karmel u kojemu nastavlja pisati djela koja je i prije oblikovala i ostavila je zaista veliko bogatstvo koje je na hrvatskom jeziku dosad premalo poznato. Zaista kršćanske filozofije i teologije, odgojnih nagovora, tumačenja, dijela klasičnih kršćanskih autora. Bila je prevoditeljica svetog Tome Akvinskoga i kao židovkinja osjećala je da je veliki teret na plećima, na ramenima njezina naroda, kojega ona rado htjela ponijeti u solidarnosti. I to joj je Gospodin je omogućio kad je prvo morala izbjeći iz Njemačke zbog nacističkog progona u Nizozemsku, a onda je iz nizozemskog Karmela odvedena u koncentracijski logor i ondje joj je dokončan život u plinskoj komori, prikazujući se kao žrtva za svoj narod, za brojne duše. Evo, od nje bismo danas htjeli što god naučiti o odnosu prema Mariji. Da bismo mogli shvatiti njezinu poruku u odnosu prema Mariji, prije svega trebamo zastati na shvaćanju žene kako ga ona predstavlja. Žena je, u misli Edith Stein, stvorenje koje je obdareno na drugačiji način nego muškarac. Ženi je vlastita konkretnost, podrška stvarnome životu, hranjenje i podizanje života. I kao takva žena je stvorena sa majčinskim darom. A uz to žena ima osobiti osjećaj, senzibilitet za zajedništvo. Žena ima potrebu darovati se potpuno nekom biću, a onda i to biće potpuno posjedovati. I veli Edith Stein, to zbog grešnosti ljudske naravi nije moguće ispravno ostvariti u odnosu prema ljudskom biću. Žena se treba potpuno predati Bogu. Jedino tu će grijehom narušena njezina narav, kao što je i sva narav narušena grijehom, pronaći onu izvornu čistoću, reintegrirati se, objediniti iznova. I žena će moći ostvariti svoj poziv, a to ne ovisi samo, to se ne odnosi samo na Bogu posvećene osobe u redovništvu, nego na sve ženske osobe. Bilo da su u samostanima, bilo da su u svojim kućama služeći svojoj obitelji, bilo na radnom mjestu, bilo da jesu fizički majke ili to nisu. I ona veli u blaženoj djevici Mariji, tu sad dolazimo do Gospe, pronalazimo i posvećeni život Bogu za vrijeme njezinog djevojačkog razdoblja dok je bila u hramu, zatim kasnije ponizno služenje
u Nazaretu kao majke, kao supruge u onom čistom smislu prema Svetom Josipu na jedan poseban, posvećeni način, a kasnije i kao Isusove učenice koja hodi za njim i koja čak preuzima određenu vodstvenu ulogu za vrijeme cenakula prije dolaska Duha Svetoga i među učenicima u prvoj crkvi. U Mariji, dakle, žena može pronaći uzor i podršku za ostvarenje svoga kršćanskoga poziva. Kao prvo joj je povjereno poslanje djevičanskog majčinstva. U svome naravnom i nadnaravnom majčinstvu i u svome pozivu da bude zaručnica Božja, žena na određeni način obnavlja majčinstvo i ulogu Božju, ulogu Božje zaručnice Marije. Dakle, ono što je Marija ostvarila, to je svakoj ženi izazov, poticaj da ostvari. I Terezija Benedikta od Križa, Edith Stein, koristi ovdje jedan binom prekrasan na latinskom koji znači djevica majka, Virgo Mater. Da označi žensku sposobnost potpunog darivanja u ljubavi. Zaručnica Kristova ili Božja i Virgo Mater, djevica majka. Virgo Mater je korijenska slika čiste ženstvenosti. To su dvije temeljne kvalitete, djevičanska i majčinstva, koje moraju biti cilj svake ženske formacije. Zaručnica Kristova, sponza Kristi, ne odnosi se samo na Bogu posvećenu djevicu. To znači pripadati Gospodinu i pretpostaviti ljubav prema Kristu svakoj drugoj ljubavi. I to ne na način teoretskog uvjerenja, nego u nakani srca i svakodnevnoj životnoj praksi. To znači osloboditi se svake zemaljske vezanosti, svih lažnih sveza koje nas drže podložnima nama samima ili drugima. A to je zapravo najdublji, onaj duhovni smisao čistoće. To djevičanstvo duše mora posjedovati ne samo posvećena djevica, nego i žena koja je supruga i majka. S druge strane, predana ljubav koja je srž majčinstva mora se nužno očitovati ne samo prema jednom stvorenju, mužu, ženinu, nego prema svim stvorenjima po Kristovoj ljubavi. Zbog toga i žena koja nije ni supruga ni majka mora pružiti dokaz toga duhovnog majčinstva u duhu i u djelu. Ovo jedinstvo poziva svake žene, bilo da ona jest tjelesno majka ili nije, ili supruga ili nije, ne poništava razliku između dva tipa žene i dva oblika života, jer ne radi se samo o izvanjskoj i manje važnoj činjenici da li je žena supruga i majka ili to nije. Žena pak koja je po nadnaravnom pozivu pozvana na posvećeno djevičanstvo ima više nego bilo koja druga za uzor presvetu djevicu. Isus je izabrao djevicu majku i po tome pokazao da djevičanstvo ima snagu otkupljenja i da je Bogu ugodno, te da su i druge žene pozvane na djevičanstvo, pored Marije i poslije Marije, radi Kraljevstva nebeskoga. U Mariji je slika djevičanske čistoće, želja biti potpuno službenica Gospodnja, pripadati samo njemu i biti samo njemu na raspolaganju. Ta želja se ne može objasniti nekom ljudskom, naravnom čežnjom. Ona je objašnjiva jedino po Božjem nadahnuću i pozivu. Time se Marija izdiže iz naravnog reda kao sudionica otkupiteljeva djela. Ovdje Edith Stein, govoreći o Gospi, neizravno otkriva i vlastitu tajnu svetosti. Postati majkom kao ona, i to onakvim majčinstvom, kao ona, kao Marija, i to onakvim majčinstvom kako se ostvaruje jedino sa pristankom na Božji plan i u djevičanstvu.
Na drugom mjestu predstavljajući Mariju kao suradnicu Krista otkupitelja i time kao uzor svake apostolske duše, Edith Stein očituje svoju goruću želju da se potpuno istroši za spasenje duša. Ovako kaže: potpuno darivanje čitavog vlastitog bića i čitavog vlastitog života želja je živjeti i djelovati s Kristom, što znači također trpjeti i umrijeti s njim, onom strahotnom smrću iz koje izbija milosni život za čovječanstvo. Tako se život Božje zaručnice preobražava u duhovno majčinstvo za čitavo otkupljeno čovječanstvo. I nije bitno da li ona djeluje izravno za spasenje duša, to znači kroz svjedočanstvo izvanjsko, kroz apostolat, kroz nagovore, služenje, razne načine, ili plodove milosti daje samo njezina žrtva, ili samo moli, prikazuje se i žrtvuje, kao što to čine ponajviše klauzurne monahinje, kontemplativnog poziva, ali i brojne druge duše koje nemaju formaliziran status u crkvi, a Gospodin od njih traži da se žrtvuju i mole, jer ništa drugo im nije dano, nije im moguće. A kod takvih duša nije nužno niti da one, niti da itko drugi čak budu svjesni toga, a da pred Bogom to bude dragocjeno i veliko. To često zaboravljamo, kolika je vrijednost skrovite molitve i žrtve koju nitko na ovome svijetu ne cijeni, ne vrednuje, ne podržava, ne hvali, ne plješće joj, a ugrađuje se snažno u Božji plan spasenja. Marija ima ulogu majke crkve i svaka žena zapravo po Mariji sudjeluje na crkvenom životu. Ovako veli sveta Terezija Benedikta: moramo vjerovati u Marijino sudjelovanje svaki put kad jedna žena ostvari svoj poziv. Mariji osobito žena, otvarajući se s povjerenjem djevičinom utjecaju, omogućuje slobodnije ispuniti svoju ulogu majke. Znači, Marijino majčinstvo je na poseban način vidljivo i snažno kad ga ona ostvaruje u odnosu prema ženskoj osobi, jer je ženska osoba poput Marije pozvana na majčinstvo. A žene će svoje poslanje žene, izabirući jedan od mnogih mogućih načina, sigurnije ostvariti, imajući pred očima sliku Virgo Mater, djevice majke, i pokušavajući joj se suobličiti u njihovom osobnom dijelu izgradnje. Izgradnja, formacija kršćanska žene je veliki zadatak žene, a pritom ona pred očima treba imati djevicu majku, Virgo Mater. I druga stvar, lakše će je ostvariti povjeravajući se Marijinom vodstvu. Ona nije samo uzor, nego je i voditeljica. Ona onoga tko joj pripada može oblikovati prema vlastitoj slici, a ona, budući da je potpuno sjedinjena sa svojim sinom, to oblikovanje zapravo ostvaruje prema slici svoga sina, a ne prema nekoj svojoj slici koja bi bila drugačija od sinovljeve. To je kasnije izrekao i Drugi Vatikanski koncil, ističući da je Marija savršeni lik crkve, pralik crkve u redu vjere, ljubavi i savršenog jedinstva s Kristom. Marija je i potpuno osobiti organ crkve. Ako je crkva jedan duhovni organizam, Marija je posebni, osobiti organ te crkve. Organ od kojega je izgrađeno cijelo mistično tijelo, a i njegova glava. Majka koja daje sebe da bi bio drugi život. Marija daje sebe da bi bio život utjelovljenog Sina Božjega i da bi bio život svakog člana koji je na mistični način član tog tijela, njezina Sina
a to smo mi, članovi crkve. I tu se uzima slika osobito srca, središnjeg organa. Marija je srce crkve. Krist je glava crkve, a Marija je srce crkve. Između glave i srca postoji posebno snažna veza po kakvoći, po vrsti i po značaju. Puno jača veza je između glave i srca nego između tih dviju središnjih organa i svih drugih udova tijela. Jer svi drugi udovi tijela ovise o glavi i o srcu. Mogli bismo ovdje uzeti onu usporedbu što se događa kad prestane kucati srce i što se događa kad mozak prestane funkcionirati. Znamo da je klinička smrt u trenutku kad srce prestane obavljati svoju ulogu. Ali čovjek još može biti na aparatima, u pokušaju reanimacije, sve dok se ne dogodi smrt mozga. Možemo reći, kad prestane Marijina uloga u životu vjernika, on polako odumire, samo je pitanje kad će odumrijeti uopće i mogućnost da uz pomagala ostane na životu. Marija nije samo simbolički majka. Marija je najstvarnije i najuzvišenije majka. I to je uzvišenije, snažnije i važnije od zemaljskoga majčinstva. Ona nas je rodila za život milosti, zalažući čitavu sebe u božansko majčinstvo u kojemu mi imamo udjela, jer postajući majkom Kristovom, ona je zapravo postala majkom Krista otajstvenoga, a to smo mi, crkva Kristova. Marija živi intimno sjedinjenje s Kristom, a Terezija Benedikta od križa živi intimno sjedinjenje s njom i po njoj s Kristom i nas na to potiče. Kako to Marija živi? U odnosu prema nama. Ona nas ljubi, ona nas poznaje, ona teži učiniti od nas ono što mi moramo biti, a povrh svega sjediniti nas s Bogom. Evo ovom slikom srca u crkvi. Sveta Mala Terezija rekla da želi biti u srcu crkve svoje majke ljubav. Evo, biti u srcu crkve svoje majke znači, da bismo to mogli biti, znači ponajprije biti u srcu Marije, majke crkve. Biti u njezinom srcu ljubav kojom ona ljubi Boga i ljude. I jedino tako moći ćemo biti istinski živi udovi crkve. Na poseban način danas je ovo usmjereno prema ženama, da otkriju svoje poslanje duhovnoga djevičanstva, a onda i stvarnoga, tjelesnoga, u smislu predbračne, bračne i poslijebračne čistoće, ako se dogodi kojoj ženi i ta situacija, ali u smislu majčinstva, bilo onoga naravnoga ili samo duhovnoga. Jedino tako, braćo i sestre, mi ćemo moći biti istinski živi udovi crkve. U nama će Krist moći ostvariti ono što želi. I mi smo na ovaj način zapravo došli i do srca naših 9-dnevnih razmatranja. Sve ono što su nam drugi sveci od svetog Ilije do svetog Ivana od križa jučer poručivali, htjeli nam pomoći u ovome nutarnjemu, sjedinjujućem i nasljedujućem pogledu na Gospu kojega nam omogućava sveta Terezija Benedikta od križa, dolazi do vrhunca. Neka nam to bude doista uvod u svetkovinu u koju već ulazimo ovim bdjenjem uoči sutrašnjega dana i neka nam pomogne da Mariju ne samo poznajemo, častimo, utječemo joj se, nego da Mariju iznutra u sjedinjenju s njom
i predani njezinom srcu živimo.